Svakoga dana u 6.30 ujutro 23-godišnja Desi ide na posao. Ćao, babo. Ćao, Desi, prijatelj den. To je neobičajeno za jednu Romkinju. Većina Romkinja u Desinoj dobi, naime, već ima djecu i uglavnom nema završenu srednju školu. Ali Desi je izabrala drugačiji put. Ona studira pedagogiju i već 3 godine radi kao pomoćna odgajateljica u jednom dječjem vrtiću u bugarskom gradu Lukovitu. Nikoga ne sam se predstavila, ćete boda. Nisam mogla ni zamisliti da ću dogurati ovako daleko. Još kao dijete sam htjela biti učiteljica, ali sam uvijek mislila da je to neostvariv san. Tvoja je prostorna, nevozmožna mečta. Desi imala dobre ocjene i položila je maturu, ali nije vjerovala da će moći studirati. Ja tako će njama da se... Mislila sam da će to biti nemoguće jer nemamo novca za to. Ja vam. Ali sve je promijenio jedan telefonski poziv. Jednoga dana ju je nazvala Anahit, direktorica vrtića koji pohađaju uglavnom romska djeca. Ona ne govori bugarski i u vrtiću bi ga trebali naučiti. Imala sam velikih problema jer nisam razumjela djecu i nije bilo nikoga u mom okruženju tko bi mi mogao pomoći. O kvalificiranim pedagoškim radnicima romskog podrijetla da i ne govorimo. A djeci je potreban netko takav. Anahit je uputila Desi na program za mlade romske nastavnike koje je pokrenula nevladina organizacija Trust za socijalnu inicijativu. Ta organizacija pomaže učenicima iz siromašnih obitelji koji žele postati učitelji i daje im stipendije za studij. Mi pružamo potporu romskoj djeci. Oni bi već u dječjim vrtićima trebali shvatiti koliko je važno obrazovanje. Zato potičemo vrtiće u općinama u kojima žive Romi da zaposli odgajatelje koji dolaze iz romskih zajednica. Od 2018. je ova nevladina organizacija stipendirala 77 mladih osoba. 42 ih već studira, baš kao i Desi, koja će ove godine diplomirati. Naši učitelji često su prvite u semestru. Naši zaposlenici su često prvi u svojoj obitelji s fakultetskom diplomom. Tako otvaraju put drugima i daju im nadu da i oni mogu uspjeti. Vjerujući će imati šansu da budu uspješni. I to angažirajući se u svojim romskim zajednicama diljem Bugarske. Više od polovice njih već radi u svojim općinama, a upravo to je bila želja i direktorice vrtića Anahit. Danas se krećem u potpuno drugačijem miljeu. Mogu reći da sam zaposlena, neovisna žena. I to je poruka koju Desi želi odaslati ove djeci i njihovim roditeljima, da je moguće odabrati i drugačiji put, a ona je najbolji primjer za to.